Porodica, prijatelji, pripadnici Federalne uprave civilne zaštite i ostalih spasilačkih službi svakodnevno tragaju za nesrećnim mladićem Aldinom Ulićem, međutim bez rezultata. Zato su načelnik opštine Centar i direktor Federalne uprave civilne zaštite dogovorili da se sutra organizuje jedna od najvećih akcija potrage na vodi ikada organizovana u BiH, u kojoj će učestovati oko 800 ljudi i koji će pregledati teren od Dolac Malte do Doboja. Najveći problem su još uvijek vodostaje, rijeke, pošto je dosta velik, čamci ne mogu na svim dijeloma, a to nam je najveći, tako reći, trenutni problem, jer ne možemo vizualno pogledati određene dijelove korita rijeke Bosne. Podsjećamo, dvojica mladića, 24-godišnji Irhan Fočo i 28-godišnji Aldin Mulić, nestali su na Bujaloj Miljacki u noći između utorka i srijede prošle sedmice. U rijeku je prvo upao Mulić, a Fočo, koji je bio konobar u obližnjem kafiću, skočio u Miljacku za njim, te su obojica nestala u nabujeloj rijeci. Tijelo Irhana Foče nađeno je u Bosni kod Visokog, a za tijelom Aldina Mulića se još uvijek traga.